Emocije. Tajni jezik univerzuma. Da li si se ikada zapitao zašto ti se čini da nekim ljudima život stalno ide na bolje, dok drugi nailaze samo na prepreke? Zašto nekome sve polazi za rukom, dok drugi stalno zapadaju u iste probleme? Odgovor nije uvijek u sreći, obrazovanju ili mogućnostima. Odgovor je često skriven u emocijama. Emocije su tajni jezik univerzuma. One su most između tvog unutrašnjeg svijeta i spoljne stvarnosti. Sve što osjećaš, šalješ kao signal, a univerzum ti odgovara istim frekvencijama. Ako zračiš zahvalnošću, ljubavlju i radošću, privlačiš situacije koje ti donose još više toga. Ako zračiš strahom, sumnjom i bijesom, privlačiš prepreke i izazove. Drugim riječima, tvoje emocije su energetske poruke. I to najsnažnije poruke koje šalješ univerzumu. Emocije kao frekvencija. Nauka je potvrdila da sve u univerzumu vibrira određenom frekvencijom. Ljubav i zahvalnost su među najvišim vibracijama. Strah i krivica spadaju među najniže. Tvoje emocije određuju na kojoj vibraciji trenutno živiš. Zamisli svoj život kao radio stanicu. Ako si podešen na frekvenciju tuge, ne možeš čuti muziku radosti. Ako si podešen na frekvenciju ljubavi, ne možeš privući situacije koje nose mržnju i zavist. Emocije su tvoj pokazatelj na kojoj si frekvenciji i šta trenutno privlačiš. Zakon privlačenja i emocije. Zakon privlačenja reaguje mnogo manje na tvoje misli, a mnogo više na tvoje emocije. Misao je početak, ali emocija je gorivo. Možeš govoriti afirmacije, ja sam bogat, ja sam uspješan, ali ako duboko u sebi osjećaš strah od siromaštva ili sumnju u sebe, tvoje emocije poništavaju tvoje riječi. Univerzum ne reaguje na ono što govoriš, nego na ono što zaista osjećaš. Ako želiš promijeniti svoj život, potrebno je da promijeniš emocije koje svakodnevno hraniš. Kako prepoznati emocije kao signale? Emocije su tvoj unutrašnji kompas. One ti pokazuju da li ideš putem tvog višeg ja ili si skrenuo s njega. Ako osjećaš radost, mir i inspiraciju, to znači da si u skladu sa svojim unutrašnjim bićem. Ako osjećaš težinu, zabrinutost ili ljutnju, to znači da se udaljavaš od puta svoje duše. Kada se osjećaš loše, to nije kazna, to je signal. Signal da nešto u tvom životu nije u skladu s tobom i da je vrijeme za promjenu. Kako podići svoje emocije na viši nivo? 1. Svjesnost i prisutnost. Prvi korak je da budeš svjestan svojih emocija. Nemoj ih potiskivati. Pitaj se, šta osjećam u ovom trenutku? Kada osvijestiš emociju, već si načinio prvi korak ka njenoj promjeni. 2. Zahvalnost. Zahvalnost odmah mijenja tvoju vibraciju. Kada kažeš, zahvalan sam za ovo što imam, čak i ako to izgleda malo, ti šalješ signal obilja. Zahvalnost je kao prekidač koji tvoju energiju prebacuje na viši nivo. 3. Pokret i disanje. Naše emocije su povezane s tijelom. Kada se osjećaš loše, ustani, udahni duboko, prošetaj ili se bavi nekom fizičkom aktivnošću. Na taj način pokrećeš energiju i oslobađaš emocije koje su blokirane. 4. Okruženje. Ljudi, muzika, filmovi, knjige. Sve to utiče na tvoje emocije. Ako želiš da podigneš vibraciju, okruži se onim što te inspiriše, podiže i motiviše. 5. Samoprihvatanje. Nemoj bježati od svojih negativnih emocija. Kada ih prihvatiš i razumiješ, one gube snagu. Svaka emocija ti nešto govori. Tuga ti govori da nešto treba otpustiti. Ljutnja ti govori da si postavio granice koje drugi prelaze. Strah ti govori da je pred tobom rast, ali da treba hrabrosti. Emocije kao kreator budućnosti. Zapamti,
Emocije nisu samo posljedica događaja. One su i uzrok događaja. Ako danas njeguješ emociju zahvalnosti i ljubavi, sutra ćeš privući ljude i situacije koji odražavaju te emocije. Ako njeguješ strah i sumnju, sutra ćeš privući situacije koje potvrđuju tvoje brige. Tvoje emocije danas stvaraju tvoj svijet sutra. Zato biraj pažljivo ono što osjećaš i ono što njeguješ u svom srcu. Emocije su tvoj najiskreniji jezik. Jezik kojim razgovaraš sa univerzumom. Ako želiš promijeniti svoj život, ne moraš početi izvana. Počni iznutra. Nauči da osjećaš ono što želiš da živiš. Želiš ljubav? Osjeti ljubav u sebi. Želiš obilje? Osjeti zahvalnost sada. Želiš uspjeh? Osjeti radost kao da si ga već postigao. Univerzum uvijek odgovara na tvoje emocije. Zato osluškuj, njeguj i usmjeravaj svoje emocije, jer one su tvoj tajni kod za život pun sreće, obilja i unutrašnjeg mira. Ako ti je ovaj sadržaj donio vrijednost, pretplati se na kanal Put do uspjeha, lajkaj video, podijeli ga sa drugima i ostavi komentar. Tvoje emocije su tvoje najveće bogatstvo, a kada ih dijeliš i širiš, one postaju još snažnije.